Prije 150 godina austro-ugarski istraživački brod admiral Tegetov uputio se na sjeverni pol, točnije Arktik. Od 24 članova posade, 12 je čak bilo pomoraca sa Kvarnera, koji su dakle poznati po njihovom duhu i kao takvi su dali jedan ogroman doprinos uspješnosti ove ekspedicije. Od 12 Hrvata dvojica su bili Riječani. Vođa palube, znači glavni čovjek za cijelu posadu, bio Pietro Lusina, koji je doduše rođen na Cresu, ali vrlo skoro se obitelj, bili su armatori, brodovlasnici, on je bio kapetan na familijarnim brodovima i na nekim drugim. Drugi je bio Marola, Lorenzo Marola, koji je bio mornar. Lorenzo Maroli ekspedicija nije ostala u najboljem sjećanju. On je, nakon ekspedicije imao PTSP, to pravo, ako se tako moderno može reći. Teško se akomodirao na povratak, tako imao je neke epizode životne koje su ostali zabilježene u novinama. 150. obljetnica austro-ugarske polarne ekspedicije obilježena je tako izložbom na Korzu. I ja vjerujem da ova izložba je mali omaž tome, da ostane traga, radimo na nekim publikacijama, tiskali smo pritisak jedne knjige koja je pred 130 godina izašla, tako da... Izložba je također i način prenošenja bogate hrvatske pomorske tradicije, objašnjava voditeljica Hrvatske matice iseljenika. Isto tako valja spomenuti da su mnogi naši pomorci, bilo kad su završili svoj pomorski put ili tijekom svog pomorskog puta, završili u iseljeništvu, postali uspješni iseljenici i na taj način isto tako pronosili tu našu baštinu i tradiciju i na kraju krajeva i naš identitet. Ovu lijepu priču trebalo bi pretvoriti u knjigu, smatra pročelnik za kulturu Ivan Šarar. Ova izložba daje veliki doprinos nečemu čime se i naši muzeji, i Protorpedo, i gospodin Smokvina osobno, ali i brojni drugi donatori, organizatori bave, a to je zapravo neka vrsta bitke za zaborav, jer vrlo često se kod nas nezgodnim, pogotovo kroz prošlost, smatralo baštinjenje svega što se ticalo i nekad Austro-Ugarske, pa zatim Italije, zatim prve i druge Jugoslavije. Nekako smo se sveli na kratku povijest, što je pogrešno. Izložba Jadranski pomorci na Arktiku može se razgledati do 17. ožujka.